Povlači se voda s poplavljenih područja, slijedi dugotrajan posao obnove stradale Cvelferije i uklanjanja posljedica poplava. Voda možda više ne prijeti, ali prijeti opasnost od zaraze. Nastavljeni radovi na izgradnji prednasipa na Savi kod Rajevog sela. S gostima Dnevnika analiziramo radove i pitamo ih je li to konačan spas za potopljenu Slavoniju. Je li stradalo područje doista područje državnog interesa ili političkog naslikavanja pred izbore, pitaju se mještani Cvelferije koji su izvrijeđali ministra Jakovinu. Predsjednik Josipović posjet župan je odradio u Nacionalnom stožeru za zaštitu i spašavanje. Cijenjeni gledatelji Vinkovačke televizije, dobra večer. Napokon dobra i vijest. Povlači se voda s poplavljenih područja. No, pred nama je dugotrajan posao obnove stradale Cvelferije i uklanjanja posljedica poplava. Voda možda više ne prijeti, ali prijeti opasnost od zaraze. Službeno je opovrgnuto da je proglašena karantena u poplavljenim područjima Slavonije, iako je stanje ozbiljno, ali pod kontrolom. Ipak, po prvi puta u povijesti Hrvatske države donesena je mjera zaštite od epidemije, što se nije dogodilo nikada ranije, čak ni u Domovinskom ratu. Ulazak na ta područja je ograničen. Veterinari, vojska, policija ulaze u posebnoj odjeći, a kad izlaze i ljudi i vozila se dezinficiraju. Na sreću, nema evidentiranih bolesti. Stručnjaci Hrvatskih voda uz potporu inženjerijskih snaga Hrvatske vojske nastavljaju s radovima na izgradnji prednasipa u Savi kod Rajevog sela. Na taj će način rijeku usmjeravati tako da što manje utječe u poplavljena područja. Trenutno radimo pripremne radnje za konačnu sanaciju ovoga prodora. Izvešemo zagat, uzvodni zagat u dužini od 350 metara od ovih vreća. S radilišta u naš studio stigli su gosti Dnevnika. Brigadni general Siniša Jurković, zapovjednik gardijske oklopno-mehanizirane brigade i Dražen Milinković, direktor Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije. Gospodo, dobro vam večer, dobrodošli u studio koji vam je, vjerujem, iako je vruće, ugodan nakon ovih dana terena. Dobro večer. Gospodine generale, mi smo sad vidjeli ovdje samo kratku najavu, počela je gradnja prednasipa. Što to konkretno znači? Pa evo, to znači da će se taj prednasip izgraditi i osigurati, ajmo reći, takozvanu tampon zonu, znači suho područje, kako bi se sanirao taj proboj tog nasipa kod Rajeva sela. Što je konkretno sve uključeno u to? Koja operativa, što vam je na raspolaganju? Pa evo, uključene su inženjerijske postrojbe, kao što ste rekli, ali posebice pontonjerijske. Vidjeli ste, te jumbo vreće se prevoze sa remorkerima i pontonima. To su vreće koje u sebi imaju 1,5 do 2 kubika pijeska i s tom svojom težinom upravo osiguravaju da se napravi taj prednasip. Naravno, nositelj tog projekta su Hrvatske vode. Gospodine Milinkoviću, što je sve prethodilo ovih dana? Mislim da se možda građani s pravom pitaju što se čekalo cijeli tjedan. Pa vjerojatno ta procjena i način odluke kako će se vršiti sanacija. Međutim, mi smo imali tad jedan veliki zadatak, jer je poslije proboja tih nasipa u nedjelju 9 sati donešena odluka od Hrvatskih voda da se odustaje od takozvane druge linije obrane. Mi smo bili šokirani, onda smo ostali od vlastitih snaga koji su bili raspoloživi da formiramo neku obranu. Prvi cilj je bio da kupimo vrijeme, to je da osiguramo prometnice Hrvatskoj policiji, Hrvatskoj vojci, da vrše evakuaciju prvo ljudi koji su tamo bili ostali zarobljeni, poslije toga stoke. A onda smo krenuli jednim modelom, s obzirom da nismo znali, da vidjeli smo da se nasip ne popravlja, krenuli smo sa modelom kupovine vremena. Znači, tu smo vodu stalno gurali, koristili smo prometnice, pruge i tu smo vodu odbacivali stalno u šume i njive, ne bili dobili prostora i vremena, jer smo stalno bili očekivani da se nešto dogoditi. Međutim, u kritičnom trenutku nam se pojavi voda iza leđa, iz prostora Jamene, tad smo izgubili dio naselja Strošnici i onda dolazi do jednog preslagivanja. Hrvatska vojska se tada oslobodila iz ovih evakuacija i pridodaje se u punom
na punoj snazi nama i onda smo uspjeli se formirati i normalno tad se već ekipiralo i domaće stanovništvo i došli su silni dragovoljci i dobila se jedan veliki oblik i uspjeli smo znači uspostaviti situaciju koja je i sačuvali smo sva naselja sad koja su sačuvana i kojima sad trenutno dove vode koja je unutra zarobljena ne prijeti opasnost. Možemo li reći da je od vode opasnost prošla? Pod uvjetom da je vrijeme i sve posluži. Kako bi rekao, dove vode koja se nalazi unutra u bazenu, koji mi tu smo zvali južni sektor, to je koja se slijeva gore od Save i od ove vode koja je došla s Pačevskog bazena Jamene. A ovaj dio sad, ukoliko se sanira nasip, ne bi trebalo biti problema. I sad, znači, što se prije nasip sanira, ne bi trebalo biti dalje nikakvih problema. Gospodine generale, kako je trenutno stanje vodostaj rijeke, raspoložive snage vojske? Pa evo, trenutno stanje Save je 957, znači to je nekakvo redovno stanje, redovne mjere na rijeci Savi. Što se tiče vojske, trenutno 600 pripadnika obnaša svoje dužnosti u području operacije, ajmo reći, županjskog bazena. Evo, tijekom dana mi smo još uvijek evakuirali za ostalu živu stoku i strvine. Ono što dalje nas očekuje izgradnja ovoga nasipa, pred nasipa i evo, u tijeku dana smo uspostavili dvije dekontaminacione postaje kako bi smanjili taj rizik zaraze na najmanju moguću mjeru. Ono što sad slijedi je jedna sljedeća faza koju mi kao Hrvatska vojska prelazimo, odnosno reducirat ćemo ove vojnike koji su sudjelovali u izgradnji nasipa i u evakuaciji, a vraćamo se sa jednom postrojbom koja može sudjelovati u sanaciji toga terena. Kad govorimo o prednasipu, je li točno da je oko 12 metara onaj najdublji dio? Je, točno je ta. Pa možemo praktično reći da se tu dogodila jedna eksplozija te vode i da je ta silina tog vodenog vala, tog mlaza, možemo reći, udarila i napravila taj krater od 12 metara nakon nasipa. Da. Kada će radovi biti završeni po pitanju gradnje prednasipa? Pa evo, očekujem već, evo drugi dan u tome, nekako smo u ova dva dana postavili smo oko 200 tih džambo vreća. Kao što smo čuli, dužina nasipa je oko 300-350 metara. Ja računam po mojoj nekako procjeni da će to biti nekako u sljedeći 7 do 10 dana. Što dalje? Pa dalje zatvoriti taj dotok vode, sanirati taj nasip i vjerojatno jedan dugotrajan proces sanacije samoga terena dok se sami stanovnici ne budu mogli vratiti na svoja ognjišta. Gospodine Milinkoviću, i vi dolazite s terena, cjelokupna situacija i naše ekipe izvještavaju o tome, nije baš idilična, ljudi su nezadovoljni. Pa nezadovoljni su zato što se dogodila na stvar koja se možda mogla predvidjeti sa nekim drugim aktivnostima i kažem, tu smo mi izgubili to jedno vrijeme. Mi koji nismo trebali, recimo, sudjelovati, ostali smo bez neke logističke podrške. Jako teško je bilo u datom trenutku se nešto ekipirati, organizirati, ali kao prvo nismo znali koje je stanje na Savi ili čak bilo preko mjerača. Druga stvar, nismo znali koja nam količina vode dolazi iz Jamene, odnosno iz Srbije, nismo znali koja količina vode došla u bazen i nismo znali kuda će se ona kretati po terenu. I tako da smo na taj način uspjeli smo sve to staviti pod kontrolu. Vjerojatno da se neki korak je poduzimalo, da se odradilo nešto ranije, vjerojatno bi se postigli bolji rezultati. Vas smijem pitati vezano uz sve političke konotacije oko ovih događaja. Što vas zanima? Pa konkretno, evo, od toga da je li nasip miniran ili nije, je li došlo do doista nekakvih grešaka. Danas su Hrvatske vode isto tako potvrdile da je policija izuzela svu dokumentaciju vezanu uz, dakle, evo, istragu po tom pitanju. Ma, mislim da su to, recimo, te priče da je netko minirao nasip samo floskule, a ovo kako kod nas stanu uvaženo Hrvatsko, neke institucije rade svoj posao, znači postoje tu projektna dokumentacija, postoje nadzor i izvođači koji su vodili radove, prema tome nek se to sve vidi i pregleda, ja mislim da tu ne treba sad stavljati u neki kontekst koji je sad trenutno zanimljiv zato što su pretpostavljeni sutra izbori. Ali isto tako bi naglasio, od ovih silnih, moram tako reći, šminkera koji dolaze, obilaze, naši svi sa našeg područja i župana i potpredsjednika Sabora Tomislava Ćutke i ostali ljudi su dolazili, niste slikali, stvarno s nama odrađivali, pomagali na terenu, poopćeno koliko se moglo. A ovo sve što je ovako prolazilo, zujelo doslovce kroz našu regiju, mi smo samo imali problem u obavljanju naših poslova. Da, moram odvojiti ovaj vaš dio od ovog dijela koji razgovaramo, naravno, s generalom. Gospodine generale, vojska, organiziranost i sve ono ostalo što vam je stavljeno na raspolaganje?
Pa evo, nakon tjedan dana? Pa nakon tjedan dana, evo, ja smatram da smo izvršili svoju zadaću u potpunosti i onako kako je to bilo postavljeno pred nas. Naravno, naša zadaća još nije gotova, evo, sudjelovat ćemo u toj zadaći dok god bude trebalo i sa svim svojim resursima. Hvala vam lijepa, evo, želim vam uspjeh u vašem radu na terenu, na zadovoljstvo građana. Samo kratko dozvolite, stvarno bi se zahvalio svima da ne izdvajam koji su sudjelovali na izgradnji ovih nasipa i obrane od poplave. To su stvarno naljudski napori se davali dan i noć. No, i još uvijek je tako. Evo, ja ću iskoristiti priliku i zahvaliti se svima na suradnji, a posebice stanovništvu Županjskog bazena, evo, koji su nam pružili gostoprimstvo i evo, s nama sudjelovali u toj zadaći. I vjerujem, podnijeli naravno najveći teret i podnose još uvijek, a evo, tako će biti u buduće. Hvala još jednom. Hvala vama. Zadovoljstvo učinjenim na terenu u Županji je danas iskazao i predsjednik Republike Ivo Josipović, koji je potvrdio da su naše profesionalne službe, vojska, policija, zaista odlično i pripremljene, a volonteri organizirano smješteni. Uz pratnju čelnih ljudi državnog stožera, predsjednik države Ivo Josipović obišao je dežurne službe koje su uključene u zaštitu i spašavanje poplavljenih područja. Nakon obilaska vojnog stožera, general bojnik Dragutin Repinc izvijestio je o trenutnom stanju. Kao što vidite ovu situaciju, ovo su visinske kote. Dakle, očito je da uz rijeku Savu ovaj cijelo poplavljeno područje, dakle, kako vidimo, zelena je viša, a ova ljubičasti su najniže depresije. Predsjednik je pohvalio rad službi na terenu te veliki priljev humanitarnih pomoći. Pokazuje se da ove naše profesionalne službe, vojska, policija, službe spašavanja, da su zaista odlično pripremljene, obavljaju svoj posao. Dobro je i učinilo se, evo sad prvi put sam informiran, da su i volonteri organizirani, smješteni, prihvaćeni na jedan dobar organiziran način. Napomenuvši da Hrvatska nije imala ovakvu katastrofu, predsjednik je ocijenio da će ovaj slučaj iskustvo Hrvatskoj itekako koristiti. Nije htio komentirati izuzetu dokumentaciju iz Hrvatskih voda od strane policije vezanu uz puknuće nasipa. Najavljen je i skorašnji dolazak njemačke kancelarke Angele Merkel. Gospođa Merkel dolazi na moj poziv u Hrvatsku, bit će u Dubrovniku kao i svi predsjednici regija. Međutim, ona je u kontaktu s našom vladom, s premijerom Milanovićem. I tu je pao dogovor o pomoći. Mi inače naravno da očekujemo pomoć od naših prijatelja i partnera iz Europske unije. Kao što mi druge pomažemo, ja vjerujem da će i drugi nas pomoći. Potpredsjednik vlade Ranko Ostojić potvrđuje daljnju dobru situaciju na terenu te brz izlazak iz problema. Kad kažem izađi iz problema, govorim samo onim prvoj fazi, a to znači obrani od vode, a nakon toga slijedi dugotrajan proces obnove ovoga područja i otklanjanja posljedica koje se dogodile. Ministar je upozorio na provedbu preventivnih mjera zaštite, jer ovakve vrućine donose još teže probleme. Nije sve jednostavno na terenu. Nekoliko stanovnika poplavljenog Rajevog sela danas je na sanitarnom punktu u Posavskim Podgajcima verbalno napalo ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu. Nezadovoljni jer ih policija ne pušta u njihovo mjesto da nahrane stoku koja je tamo ostala. Kako prenosi HINA, Jakovini je 15 Rajevčana spočitavalo nesposobnost u vođenju ministarstva, pitajući ga je li u Rajevom selu možda nahranio njihovu stoku. Ministar nije odgovarao na uvrede te sjeo automobil i napustio Posavske Podgajce. Zbog mogućnosti izbijanja zareze, pooštrene su mjere ulaska i izlaska iz potopljenih područja koje je moguće ući samo u pratnji policije i u propisnoj zaštitnoj odjeći, pa je mještanima zabranjen svaki ulazak. Zbog toga su i ogorčeni. Evo priča iz Posavskih Podgajaca. Žarko Gašparović i Helena Spahić. U Posavskim Podgajcima mirno. Voda se povlači s tog područja te je njen tok preusmjeren prema Spačvanskom bazenu. Unatoč svim upozorenjima o mogućnosti zaraza, neki su se usudili pustiti mrežu, te što god uloviti. Vidimo da pecate, pa vas nije strah? Pa nema straha za sad, dok ne najde ribočuvarska služba. Dobro, a smatrate da to nije... To ćemo za svinje. Svinje. Za sad nema šta, ovdje ne jede niko. Neke mještane upitali smo za trenutno stanje u njihovim dvorištima. Je li vama nešto poplavilo? Nije, mi smo skoro u centru, ništa nama nije poplavilo, ne može nam poplaviti, kod nas ne može voda doći. Ali evo, vidite ovo, to je sigurno. Pa nije baš kod naših kuća, tamo ovdje, vidite, katastrofa. Da. Što kažete na ovo pecanje ovdje? Sad ću reći,
pesaju, ne, šta ima veze to. Kako je stanje kod vas? Stanje, voda je inače poplavljena, u kuću mi nije unišla, hvala Bogu. Ima tu kod susjeda jedno 15-20 kuća što je unišla u kuću. Ljudi domaći su dosta odradili, svi. Mislim, nema se šta reći što se tiče ljudstva. Na ulasku u selo i smjera Gunje vozila, ali i osobe morale su proći postupak dezinfekcije kako ne bi došlo do širenja epidemije. Veterinar upozorava mještane da se njihov ulazak spriječava zbog kritične situacije i mogućih posljedica. Vodena stihija, izuzetno katastrofična pojava. Ne samo u materijalnom smislu. Nas zlo tek očekuje. Ovo je ekološka bomba. Vidite i sami da se poduzimaju sve mjere da spriječimo kontaminaciju područja, jer je fluktuacija vozila ovdje izuzetno velika. Upravo zbog ovakve katastrofalne pojave te svih problema koje je donijela, strogo je zabranjen ulazak u poplavljena mjesta. No ima onih koji su negodovali te neumorno inzistirali na ulazu. Hoće on moje svinje koje su ostale u čardaku, kokoške na štaglju, svinje ove bravci debele što imam kod komšije, svinjicu koje sam ranio, patio se, gazio vodu dovdje i hoće on to naranti i natovariti. Prema svemu sudeći, čini se, pravi problemi tek dolaze. No problema nema u humanitarnoj pomoći žiteljima poplavljenih područja. Donacijama nema kraja. Ova velika stigla je s otoka Brača. Meni je važno, ali iskreno sam došla iz Brača, prošla sam kilometre da dođe tima ljudima gladnima u ruke. I ne volim da niko raspačava sa tim kako misli i da ljudima punu pakete, da ljudi ne budu gladni. Jer sam već počela čuti informacije da ljudi ne punu se baš paketi kako bi trebalo. Poput Keti, kulturno-umjetničko društvo iz Brezovice pristiglo je u Posavske Podgajce. Donaciju koju su donijeli namijenili su stanovnicima poplavljene Gunje. Već dugi niz godina su povezani s kulturno-umjetničkim društvom iz Gunje. Naša donacija se sastoji od, recimo, od odjeće za djecu, veša muško-ženskog, hrana, sve što smo mogli prikupiti za djecu, a najviše nas je gavno to kad smo jučer tovarili u vrtiću, tu supruga da radi u Vrbiku, kad su djeca pa su poruke pisali jedni drugima njihovoj djeci, to i to smo baš spremili posebno da njima damo da vide kako djeca reagiraju. Tu nas je došao posjetiti kulturno-umjetničko društvo Brezovica koje smo prije 5 godina ugostili. Oni su se organizirali i skupili za Gunju pomoć. Unatoč Savi koja je napravila brojne štete na području Cvelferije, svjedoci smo velikog srca hrvatskog naroda, te nesebične pomoći koja je u ovim teškim trenucima pružena stanovnicima poplavljenih područja. Podsjećamo stanovnike poplavljenog područja kojima su osobne isprave uništene, izgubljene ili nestale u poplavi da mogu na teret državnog proračuna izraditi nove i to u upravnim poslovima policijske postaje Otok, policijske postaje Županja te u upravnim poslovima policijske uprave Vukovarsko-srijemske u Vinkovcima. Na raspolaganju im je i mobilno šaltersko vozilo u kojem se također mogu podnijeti zahtjevi za izradu novih osobnih isprava. Vozilo je danas bilo u Komleti, a sutra u nedjelju 25. svibnja bit će u Cerni u Središnjem parku od 7 do 19 sati. U ponedjeljak 26. svibnja mobilno šaltersko vozilo bit će raspoređeno u Gradištu. U nastavku dnevnika još nekoliko obavijesti. Uz zahvalu za pomoć, valja ponoviti kako svaki samoinicijativni nedogovoreni dovoz humanitarne pomoći stvara poteškoće vezano za prihvat i skladištenje. Stoga se mole svi građani, udruge i svi ljudi dobre volje koji žele donirati humanitarnu pomoć za stanovnike poplavljenih područja Vukovarsko-srijemske županije da dovoz humanitarne pomoći prethodno dogovore s Hrvatskim crvenim križem Vinkovci i Hrvatskim crvenim križem Županja, odnosno s odjelom za humanitarnu pomoć u stožeru za zaštitu i spašavanje Vukovarsko-srijemske županije. Distribucija humanitarne pomoći ide isključivo preko Hrvatskog crvenog križa koji pristiglu humanitarnu pomoć distribuiraju onima kojima je ona najpotrebnija. Tijekom cijeloga tjedna i Caritas Đakovačko-osječke nadbiskupije prikuplja donacije za pomoć mještanima poplavljenih područja. Vrata skladišta otvorena su i za donacije usmjerene Caritasu Vrhbosanske nadbiskupije. Akcija prikupljanja nastavlja se i dalje. Skladišta Caritasa na raspolaganju su za sve koji žele donirati i tako pomoći mještanima poplavljenih područja.
Ministarstvo poljoprivrede osiguralo je dovoljne količine hrane za ishranu životinja s poplavljenih područja za idućih nekoliko dana. Sljedećeg tjedna ministarstvo će dogovoriti dodatne ugovore s proizvođačima stočne hrane za daljnju isporuku do okončanja trenutnog stanja. Uprava za veterinarstvo i sigurnost hrane Ministarstva poljoprivrede poziva sve osobe veterinarske struke, studente veterinarske medicine te ostale zainteresirane osobe koje žele volonterski sudjelovati u radu novog županijskog kriznog stožera Vukovarsko-srijemske županije, osobito kao pomoć u radu veterinarske službe na poplavljenom području, da se jave u krizni stožer Vukovarsko-srijemske županije veterinarskom inspektoru koji će ovisno o stručnoj spremi volontera i potrebama na terenu organizirati rad. U sjeni katastrofalne poplave ostali su nam izbori za Europski parlament. Sutra ćemo prvi puta kao punopravna članica velike europske obitelji birati 11 hrvatskih zastupnika za EU parlament. Izađite na izbore, poruka je koju su sve stranke uputile biračima tijekom kampanje koja je kod većine pred kraj prekinuta zbog tragedije uzrokovane poplavama u istočnoj Slavoniji. Birališta će sutra biti otvoreno od 7 do 19 sati. Kakva će biti izlaznost, rano je govoriti, no zaočekivati je zasigurno veća od prošlih euroizbora, što se sve političke opcije i nadaju. Za prve izbore za EU parlament potrošeno je oko 69 milijuna kuna. Zbog uštede broj biračkih mjesta je srezan. Pojedina biračka mjesta su spajana i to ona na istim adresama, primjerice u školama. 79 će otvoreno biti u inozemstvu, a u Hrvatskoj pak preko 6000. Euro izbore u stranačke pratit će 335 promatrača iz dviju nevladinih udruga, Gonga i Promatrača. S obzirom na novonastalu situaciju uzrokovanu poplavama, svi birači koji se kao pripadnici oružanih snaga, policije, HGSS-a ili Crvenog križa, odnosno kao upisani registrirani volonteri na dan održavanja izbora, zateknu na poplavama ugroženim područjima, a inače nemaju prijavljeno prebivalište, na tim područjima moći će glasovati na bilo kojem biračkom mjestu i to u mjestu gdje se nalaze na dan održavanja izbora. Ured državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji će im po službenoj dužnosti izdati bijele potvrde i to temeljem popisa njihove nadležne službe. Budući da zbog poplava nije moguće otvoriti biračka mjesta predviđena za glasovanje birača u općini Gunja te dijelovima općine Drenovci i općine Vrbanja, biračka mjesta određena na tim područjima naravno neće biti sutra otvorena. Građanima koji su na popisu birača na tim biračkim mjestima omogućit će se da iziđu na izbore na bilo kojem biračkom mjestu u Republici Hrvatskoj. Dakle, moći će izići na izbore na biračkom mjestu koje je najbliže mjestu gdje su sada smješteni, ako to uopće i žele. DIP navodi kako će se svim biračima koji pripadaju navedenim biračkim mjestima omogućiti glasovanje u mjestu gdje se nalaze na dan održavanja izbora temeljem potvrda za glasovanje izvan mjesta prebivališta, odnosno takozvane bijele potvrde koje će po službenoj dužnosti izdati Ured državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Kako bi u međuvremenu do izdavanja novih dokumenata mogli izaći na izbore i identificirati se na biračkom mjestu prilikom prijave nestanka isprava i podnošenja zahtjeva za novu ispravu u policijskoj upravi ili postojeće im se uz potvrdu o podnijetnom zahtjevu uručiti i ovjerena kopija njihovog zahtjeva s fotografijom ili ispis fotografije podnositelja zahtjeva koja je pohranjena u informacijskom sustavu MUP-a kako bi se te osobe mogle identificirati na biračkom mjestu. Sutra na dan održavanja izbora 25. svibnja radit će službe upravnih poslova u policijskoj upravi Vukovarsko-srijemskoj, policijskoj postaji Otok, policijskoj postaji Županja, a radit će i mobilni ured upravnih poslova. Birači s poplavljenih područja koji ne posjeduju niti jednu od prethodno navedenih isprava pomoću kojih bi se mogli identificirati, moći će glasovati tako što će se identificirati pomoću potvrda koje zamjenjuju osobne iskaznice, a koje će izdati Ministarstvo unutarnjih poslova. Birače s poplavljenih područja koji nemaju niti takvu ispravu, birački odbor će identificirati putem dva svjedoka koji bez sumnje mogu potvrditi identitet birača.
Prijateljstvo prema Mikanovčanima potvrdio je predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović, koji se nakon posjeta Županji uputio u njihovu općinu. Nekoliko je razloga za to. Između ostalih i otvorenje 7. memorijalnog šahovskog turnira Marko Jarić Zujo. Prijateljstvo je razlog dolaska, ističe predsjednik Josipović, a da prijatelja ima u ovoj općini dokaz su stanovnici koji su ga čekali ispred svojih kuća u želji da ga pozdrave i požele dobrodošlicu. Pa evo, nisam tu bio još od vremena kada je velečasni Bingula bio ovdje, s njim sam se dobro znao i nakon njega sam zaželio doći još jedan put. Posjet su općinari iskoristili kako bi predsjednika upoznali s nedavno osnovanom udrugom Anđelčići. Imamo 20 udruga u Mikanovcima koje su financirane iz općinskog proračuna. Odlučili smo se osnovati i udrugu Anđelčići, jer njima je stvarno potrebna pomoć. Udruga je osnovana s ciljem pružanja pomoći osobama s posebnim potrebama, povećanja kvalitete života osoba s posebnim potrebama, pomoći u ostvarivanju njihovih prava. S nekim roditelji ove djece nezadovoljni su. Na magnetsku rezonancu čeka se od 6 mjeseci do godinu dana. Problema ima i s iznimno skupim invalidskim kolicima. Ova kolica dođu 15.000 kuna, meni Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje daje 7, 7,5, a ja ovo ostalo moram sam platiti, mene niko ne pita, ali ja to imam. I da priča bude još tužnija, na kraju tako skupa kolica djetetu ne odgovaraju. Definitivno treba vidjeti da li postoji mogućnost da se ova oprema koja je potrebna nabavljena na drugačiji način nego što je to sada. Anđelčići su tek osnovani. Zajednički, udruženi, vjeruju da mogu učiniti značajne korake za bolje sutra svih članova. Značajne korake već punih 20 godina čine i članice Hrvatske žene Vinkovci. Razlog njihova udruživanja isključivo je bila pomoć svim kategorijama društva. Svoju misiju ostvarile su nizom humanitarnih akcija i konkretnih djela. Jedna od značajnih bila je kupnja stana u Zagrebu za roditelje djece oboljele od malignih bolesti. Danas su proslavile svoj 20. rođendan. Vratimo se u povijest, jer kada je riječ o hrvatskoj ženi, ona je iznimno bogata. To bogatstvo seže u davnu 1891. godinu, kada su vinkovačke gospođe osnovale dobrotvorno društvo za pomaganje nemoćnih staraca i siromašne djece pod imenom Prvo vinkovačko opće gospojinsko dobrotvorno društvo. Imena je društvo mijenjalo, ali ne i način rada. Naziv Hrvatska žena ponijelo je 1936. godine. Završetkom Drugog svjetskog rata rad društva nasilno je prekinut. S Hrvatskom državom budi se i Hrvatska žena. U Vinkovcima u svibnju 1994. godine. Osjetila se potreba da se oživi to društvo koje je već tu vegetiralo i prije kao gospodinsko društvo. Na starim temeljima zapravo se oživilo rad Hrvatske žene, koji je nastavljen na tradiciji iz 1891. godine. Tako se u članku 5 statuta društva kaže da je cilj društva poticati i razvijati duhovne vrijednosti, čovječnosti i društvenost hrvatskih žena, a napose ljubav prema domovini uz promicanje kulturnih, zdravstvenih, gospodarskih i svih ostalih vrijednosti. Mislim da je ovako najveća i najveća stvar, najreprezentativnija, ovo što smo kupili stan. To smo 3 godine skupljali sredstva uspjela je ta akcija. Ali toga ne bi bilo da nema njihove izuzetne upornosti, entuzijazma, ljubavi. I poanta je priča da njih vodi ona misao činiti dobro. Dobro je činiti dobro i pritom se osjećati izvrsno. Palijativna skrb, pomoć stanovnicima poplavljenih područja, tek neke su od aktivnosti koje će biti u djelokrugu njihovoga rada. Društvo broji trenutačno 61 članicu. Potrebni su, kako se čulo, novi članovi, nove snage. Imamo jako puno žena koje su preko 60 godina. Zapravo više od pola nas je preko 60 godina. Znači, trebalo bi nam mladih snaga jer smo već pomalo umorne. To je sada na cijeloj zajednici, da djelujemo i da na neki način probamo animirati mlađe osobe koje bi nastavile njihov hvale vrijedan trud. Koji je više puta nagrađivan, između ostalog, za izuzetna ostvarenja na području humanitarnog djelovanja, društvo je dobilo priznanje grada Vinkovaca, zlatnu plaketu, grb grada Vinkovaca.
Bilo ovo sve u Dnevniku Vinkovačke televizije uz poziv da i dalje ostanete uz naš program. Srdačan pozdrav svima, posebno žiteljima Cvelferije. Niste sami. Hvala na pozornosti i poštovanje.